neizvjesnosti, pozivam gospođu Suzanu Ric, ujedno i predsjednicu spomenutog povjerenstva, da nam se obrati i objavljaju godišnje rodičnice. Sve vas lijepo pozdravljam, ime članova povjerenstva i dobrodošli na 14. svečanu dodjelu godišnje nagrade Luka Ric za promicanje tolerancije i škole bez nasilja. S obzirom da smo svi zajedno prošli još jednu turbulentnu školsku godinu, posebno zahvaljujemo ravnateljima, učiteljima, profesorima i stručnom osoblju osnovnih i srednjih škola i učeničkih domova Republike Hrvatske, koji su bez obzira na mnoštvo problema da su se odazvali radom posljednog ministarstva znanosti i obrazovanja, što su u svojim sredinama prepoznali uzbredljivu djecu i mlade, što se im je njihovu priku i velika podrška i njihovom radu. Jedan dio njih je kada sam. Hvala vam od srca. Nije lako biti član povjerenstva i odabrati. Stoga je povjerenstvo uz dobitnice nagrade i ove godine odlučilo podijeliti po jedno posebno priznanje za osobnu i srednju. Povjerenstvo je glasilo. Dobitnice godišnje nagrade u Ric za promicanje tolerancije i škole bez nasilja u školskoj godini 2021-2022 su u kategoriji osnovnih škola Šimun Lončar, učenik 6. razreda osnovne škole Grigora Viteza iz Zagreba. U kategoriji srednjih škola Korina Barak, učenica 2. razreda škola za primijenjenu umjetnost iz Rijeke. Kategoriji osnovnih škola Karlo Dalić, učenik 6. razreda osnovne škole Ivana Angera iz Kamenice. U kategoriji srednjih škola Tijana Stojanović, učenica 4. razreda gimnazije iz Dubrovnika. Tijana, Šimun i Karlo, neka vas ova nagrada i znanje trajno podsjećaju da njegujete i čuvate vrijednosti koje živite. Oskar Vajn je rekao, najbolje osjećaj na svijetu je kada uradiš dobro djelo anonimno i neko spontano sazna za to. Dobitnici nagrade Luka Ric istaknuli su se u pruženju potpore i pomoći potrebitim učenicima. Vi ste pronašli načine kako razveseliti druge, olakšati dane izolacije, vratiti svoje vršnjake u dječji svijet, mašte na putu. Vršnjačka podrška važna je za same učenike, ali i za cijelu školu, zajednicu, jer potiče na sve. Koji su me kandidirali za ovo i vama koji ste me izabrali. I evo, nadam se da će moji videi i dalje pomagati djeci i roditeljima i da su pomogli u vrijeme. Zahvaljujemo Šimunu i čestitamo još jednom. Prelazimo na dodjelu nagrade. Čestitamo Tijani. Čekaj, malo.